Ovako je to bilo proteklog vikenda u Strizivoj. Razlog je 15. županijska smotra folklornog pjevanja. Na njoj se predstavilo 16 najboljih pjevačkih skupina iz Osječko-baranjske županije i to sa poznatim slavonskim bećarcima, ali i novim autorskim pjesmama, no također izvedenim, kako to prema pravilima i mora biti, u dvoglasju. Najuspješnije pjevačke skupine sa ove smotre sudjelovat će i na regionalnoj smotri folklornog pjevanja Brodsko kolo, a koja se upravo održava u Slavonskom Brodu.